Franjo Pužin, izjava za Sport News, kako gleda utakmicu kao trener jednog i druge momčadi. Prava prvenstvena utakmica gdje je Vrapče uz malo više htjenja i truda u drugom poluvremenu došlo do zasluženog vodstva. Nje ima jako mladu momčad i mislim da će iz kola u kolo igrati sve bolje. Hvala. Predsjednik Trnja nekada, kako komentar utakmice? Dva penala danas, na to ovom igrač utakmice po, kako čujem na publici. Komentar tvoj. Pa ništa, teška utakmica, borbena i... Vrapče se diže, jel? Da, iz utakmice ćemo biti sve jači i ja ćemo vidjeti. Ajde, Sad je... sretno. Bezer, evo, pobjeda. Pa je, mislim da smo zasluženo pobjedili. Mislim da je možda naša pobjeda čak mogla biti izraženija, ali ne treba biti neskroman. Ono što je najvažnije, uzeli smo bodove u tvrdoj utakmici. Trnje je danas bilo nezgodno i zato je najvažnije da su bodovi ostali u Vrapču. Dobro, Mohač danas dobra predstava. Pa je, Mohač odigrao zaista na visokom nivou, ali mislim da je cijela ekipa djelovala danas kompaktno, homogeno, da smo bili agresivni, da smo više željeli, a njegova je uloga bila takva, nešto malo mu se više otvorilo, 2-11 na njemu i za mene možda eto, prvi među jednakim. Čekate Dinamo sad sljedeće kolo? Da, idemo na Hitrec, idemo se potući, mi smo ekipa koja je spremna svugdje i svakog pobijediti, ići na pobjedu, a što će biti vidjet ćemo tamo. Danas su igrali dva prvotimca, dva iz prve momčad za B momčad. Dinamo. Da, tako, teško je sad predvidjeti ko će igrati za njih, ali kao što sam rekao, mi idemo hrabro, idemo se tamo potući, ko bude bolji neka pobjedi. Hvala. Hvala.